Poučne priče za djecu. Gosti u našoj kući. Kućno zvono je zazvonilo. Fatima je otvorila vrata i ugledala nekoliko maminjih prijateljica. One su došle u posjetu. Fatima ih je poselamila, iskazala dobrodošlicu i uvela ih u primaću sobu. Upalila je svjetlo. Fatima je odmah obavijestila svoju mamu o gostima i rekla joj da ih je sprovela do primaće sobe. Fatima je ostavila mamu sa njenim gostima. Zatim je sakupila braću i sestre i rekla im: Gosti su u našoj kući. Naša je dužnost da se lijepo i primjerno ponašamo. Ne smijemo galamiti. Vodit ćemo računa da mami ne pokvarimo radost sa njenim prijateljicama, koje su joj došle u posjetu. Ahmed reče: Tako je, sestro. Naši gosti neće čuti od nas povišen glas. Fatima reče: Nema potrebe da mi ulazimo u primaću sobu dok su mamine prijateljice u posjeti. Tako je. Mi onako ne razumijemo šta one razgovaraju, niti nas interesuju njihovi razgovori, reče njena sestra Edina. Ali, ako budu tražile da nas vide, nema razloga da se ne odazovemo njihovom zahtjevu, ali pod uslovom da ih ne prekidamo u razgovoru. Na to Lejla doda: I pod uslovom da ne postavljamo bezvrijedna pitanja, od čijih odgovora nema nikakve koristi. Fatima reče: Mama je pripremila kolače i voće za goste. Ahmede, šta misliš da je naša dužnost? Ostavit ćemo sve onako kako je mama pripremila i nećemo remetiti red gostoprimstva, Fatima je rekla. Upravu si, Ahmede, ali ako neko od nas zatreba nešto, kako ćeš postupiti? Ahmed je rekao: Pitat ćemo sebe, ti si naša starija sestra. Ako nam ti ne mogneš pomoći, sačekat ćemo mamu. Kad gosti odu, od nje ćemo tražiti šta nam treba. Fatima je rekla: Upravu si, naša najmlađa sestra sada spava i ako se probudi ili zaplače, šta trebamo raditi? Ahmed je odgovorio: U tom slučaju ti imaš zadatak i mi imamo zadatak. Fatima reče: A šta je moj, a šta vaš zadatak? A ti joj donesi flašicu mlijeka. Dobro, to je moj zadatak. A šta je vaš zadatak? Naš zadatak je da je umirimo i da se igramo s njom. Njen plač bi mogao uznemiriti mamine goste. Odlično, draga moja braćo i sestre, vi ste doista djeca sa lijepim ponašanjem i vaspitanjem. Nedugo zatim, njihova mala sestra se probudila. Fatima joj je donijela flašicu mlijeka i pripazila je dok je pila. Djevojčica se zasitila pa se radosno osmijehnula svojoj braći i sestrama. Oni su se također veselili, mazeći je. Poslije, otprilike 2 sata, gosti su zatražili dozvolu za odlazak. Majka ih je ispratila, vedra i radosna. Nakon toga, u dnevnoj sobi, majka začuđeno upita: A kada se probudila vaša mala sestra? Da li je popila svoje mlijeko? Fatima je odgovorila: Probudila se prije sat vremena i ja sam ju pripremila mlijeko, a braća i sestre su se igrali s njom. Mama je rekla: Lijepo ste postupili, djeco moja. Zahvaljujem vam se na lijepom ponašanju. Vaše ponašanje je bilo lijepo za vrijeme posjete mojih prijateljica našoj kući. Majka je navečer obavijestila oca o lijepom ponašanju njihove djece. Zatim se i otac posebno zahvalio djeci. Poljubio je svako dijete pojedinačno i rekao: Lijepo, lijepo, draga moja djeco. Zaključak priče. Fatima i njena braća i sestre ponašale su se mirno i pristojno za vrijeme boravka gostiju u kući. Zaista je to sretna i lijepo odgojena porodica. Oni se međusobno vole i razumijevaju. Allahov poslanik, Muhammed a.s. je rekao: Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Za lijepo gostoprimstvo važno je da se gost ne uznemirava.
Ne treba ga prekidati u govoru. Neprimjerno je postavljati gostu svakakva pitanja.